Bok, ja sam Maja, a ovo je Logan. Danas s vama razgovaramo o problemu nakupljanja dlaka u probavnom sustavu mačaka. Mačke su izuzetno uredne životinje i veći dio dana provode ližući se i čisteći svoje krzno kako bi uklonile prljavštine i nepoželjne mirise. Jezik mačke ima teksturu sličnu brus papiru. Na površini se nalaze sitne papile koje liče bodljama, a one pomažu usmjeriti hranu duboko u ždrijelo kako bi ju maca lakše progutala. Također, papile pomažu u odvajanju mesa s kostiju kad mačka konzumira pljen koji je ulovila. Isto tako, korisne su i kad majka liže svoje mačiće, masira im trbuh i potiče njihovu probavu. Kada se mačka čisti lizanjem, prljavština, ali i dlaka ostaju zarobljene na papilama na jeziku. Kao što papile usmjeravaju hranu u ždrijelo, tako usmjeravaju i dlaku. Iz tog razloga, mačke dnevno progutaju popriličnu količinu svoje dlake. Većina progutane dlake će se u probavnom sustavu razgraditi i izbaciti izmetom, no problem nastaje kada se dlaka nakupi u kuglice. Mačka takve kuglice puno teže probavi, smetaju joj i može ih povratiti. No ako ih ne uspije niti probaviti niti povratiti, može doći do zatvora. U tom slučaju imamo nekoliko rješenja. Malt pasta je dodatak prehrani koji olakšava razgradnju progutane dlake i pomaže da se ona izbaci iz organizma izmetom. Mačja trava također pomaže razgraditi progutanu dlaku i dobro ju je osigurati maci kako bi ju mogla jesti kada osjeti potrebu. Dodatna korist od mačje trave je ta što će maca imati svoju biljku za jesti i neće dirati vaše sobno bilje. I mačju travu i malt pastu mačke rado konzumiraju, tako da će vam biti zahvalne ako im ih ponudite na dnevnoj bazi. Svakodnevno četkanje također će ukloniti mrtvu dlaku i tako smanjiti mogućnost da mačka proguta dlaku dok se čisti. Redovna higijena krzna uz svakodnevno konzumiranje malt paste ili mačje trave omogućit će vašoj maci zdravu probavu i nesmetanu razgradnju progutane dlake. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!